Pozdrav! Dobrodošli u drugi dio videa o uređenju ulaza u kuću. U prvom dijelu ovog videa mogli ste vidjeti zamjenu starih ulaznih vrata, proširivanje otvora da paše za nova vrata, te obrada zidova sa vanjske i unutrašnje strane. Ako niste pogledali taj video, možete pauzirati pogledati taj prvi dio i onda se vratiti ponovo na ovaj video. Ovaj put moći ćete vidjeti kako smo uradili keramičke pločice i fasadirali zidove ovog ulaznog dijela naše kuće. Kako uglavnom vikendom radimo ovakve projekte na našoj kući, to je obično razlog što od videa do videa prođe toliko vremena. Tako smo ovaj vikend počeli sa keramičarskim radovima, a naredni vikend bi sve trebalo biti kompletirano. Pošto se radi o vanjskom dijelu kuće, koristimo keramičko ljepilo za vanjsku upotrebu. Takvo ljepilo je mnogo bolje i fleksibilnije na velike temperaturne promjene i povremenu izloženost padavinama i vlazi. Ploča na koju trebamo zalijepiti keramiku nije bila u idealnoj ravnini, pa je otac odradio sve potrebne radnje da površinu dovede u red kako ne bi imali nikakvih problema. Mjerimo i siječemo alu lajsne koje će poslužiti kao okapnica iznad sokla, a zatim naravno stepenišne lajsne. Cijeli prostor ove betonske ploče i lukova davno je dograđen uz postojeću kuću i nije 100% u vinklu sa zidovima ulaza. Tako da smo startali pod navodnicima obrnutim načinom sa sredine kako bi te greške podijelili na sve strane da bi bile neprimjetne. Imali smo razliku u paralelnosti od 3 cm koja nije velika, ali nisam želio da se primijeti. Lajsne ćemo na krajevima iskoristiti da sakriju one keramičke pločice koje se budu morale malo skratiti. Pločice su u dimenziji 45 x 45 cm i želja mi je bila da ih lijepimo klasično, ravno, sa fugama od 2 mm. Otac nije keramičar, niti sam ja, ali dobro znam određene estetske fazone i bio sam više nego zadovoljan postignutim finalnim izgledom. Ponovit ću i u ovom dijelu da nijedan video na ovom kanalu nije pokazatelj kako nešto trebate raditi, nego naša priča kako smo to mi uradili. Dok gledate ove ubrzane kadrove ili takozvani timelapse, iskoristit ću priliku da vam se svima zahvalim na odvojenom vremenu za videe. Hvala puno onima koji su ostavili komentare podrške i pretplatili se na kanal, to zaista mnogo pomaže i ohrabruje. A ako vas zanima kako najbolje možete pomoći, to je svakako ukoliko video odgledate do kraja. Moj kanal je za sada jako mali, ali ono što najviše pomaže je to vrijeme gledanja kako bi algoritam YouTube-a progurao video do što većeg broja gledalaca. Otac voli raditi polako i pedantno, tako da pažljivo postavlja svaku pločicu na njeno mjesto i strogo vodi računa da ljepilo ne ostane visoko u fugama kao ni na površini pločica, što bi jako otežavalo drugi dio posla ako bi se tako osušilo. Kada smo polijepili cijelu površinu ploče, prešli smo na dio uz lajsnu. Tu smo kao i na suprotnoj strani svaku pločicu posebno morali malo više skratiti kako bi se greška koju sam naveo ranije vizuelno istopila.
Gornji dio je formiran i završen, pa počinjemo sa pripremom za lijepljenje keramike po stepeniku. Ostalo je još svega nekoliko čitavih pločica, pa ih je trebalo fino orijentisati i adekvatno iskoristiti. Dan se polako završavao, shvatili smo da nećemo sve stići završiti, tako da smo čeonu stranu donjeg stepenca polijepili po svaku cijenu, kako bi bilo suho do sutra i spremno za lakše postavljanje lajsne. Naoružani euforijom startamo sa radom. Otac ponovo lijepi keramiku, a ja kao pomoćnik asistiram, siječem, pripremam i trudim se da sve što bolje snimim. Isjekao sam stepenišnu lajsnu na svakih 6-7 cm kako bi mogla pratiti krivinu luka stepenika i nastavljamo sa poslom. Bilo je jako zanimljivo gledati kako onako gruba površina dobija svoju formu i sve više izgleda kao 3D model sa kojim sam sve ovo započeo. Zadnje komade pločica smo pažljivo iskoristili kako bi ostalo dovoljno i za okolicu koja se lijepi po zidu. Iskoristili smo ove drvene čutuke da fiksiraju lajsnu dok se ljepilo ne osuši. Ostalo je još samo da popunimo fuge sa masom za fugiranje, koja je također predviđena za vanjsku upotrebu i time je dio sa lijepljenjem keramičkih pločica završen. Sljedeći vikend stižem ranim jutrom. Dočekao me je pripremljen teren za fasadiranje, pa smo odmah počeli. Otac je grundirao fasadne površine, postavio improvizovanu skelu i konačno je ovaj plafon mogao da se osmijehne finalnom sloju fasade. Nanosio sam fasadu i išao ispred oca onoliko koliko je on želio da bi me mogao sustići sa finiranjem. Fasada je ista koju smo koristili na ostatku kuće, proizvođač je Ceresit, akrilna fasada je u pitanju granulacije 1,5 mm sa teksturom zrno do zrna. Nakon plafona uradili smo i zid na kojem se nalazi ulazna vrata, pa smo odmorili uz kaficu.
Osvježenje je izuzetno prijalo, ali dan je prilično kratak, čeka nas još puno usitnjenog posla, pa smo brzo nastavili sa radom. Ako vam se svidjelo ovo što ste vidjeli do sada, ostavite nam like i pretplatite se, a ja ću vas sada malo ostaviti da u miru vidite kako smo radili u nastavku. Cijeli prostor na prvi pogled djeluje jako mali, ali sa puno ivica, uglova, lukova koji oduzimaju znatnu količinu vremena. Čak je i samo nanošenje fasade na mjestima koja su se dodirivala sa svježe završenom bijelom bojom trajalo duplo duže nego inače, jer nismo mogli zalijepiti krep traku na mokru površinu i raditi komotnije i brže. Lagano se spuštala noć, otac je sređivao i posljednje detalje, ali smo ipak bili prezadovoljni odrađenim poslom. Naredno jutro ponosno snimam još jednu malu majstoriju koju smo odradili zajedno, a vama prepuštam da presudite zaslužuje li like ili ne. Hvala svima koji su ostali u videu do kraja. To bi bilo sve što se tiče uređenja ulaza u kuću. Sokol i njegova dekorativna obrada trebao bi biti naredni video, a nakon toga, ako vrijeme bude dozvoljavalo, i neki novi projekti. Do tada ili do videa na neku drugu temu, ostanite zdravo i uživajte u životu. Ćao!